Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Vidljivi tragovi. Stigao je i taj tjedan u kojem se odvija važan nacionalni i vjerski događaj. Riječ je o trećem nacionalnom susretu hrvatskih katoličkih obitelji kojemu je, nakon Zagrebačke i Riječke, domaćin Splitsko-makarska nadbiskupija. Drage obitelji, vi ste najdragocijenije blago svijeta. Vi ste najljepši dar Božji crkvi. Vi ste Božji san, kako kaže Papa Franjo, u kojem se on htio začeti, roditi, živjeti, disati među nama. I novo svitanje. Često nam dolazite pritisnuti suvremenim izazovima, problemima, ranjenostima. Dođete u naše savjetovalište i pokušavate naći pomoć. A onda kad zajedno krenemo putevima hrabrosti, smisla, praštanja, razumijevanja, otkrivamo kako ljubav ipak na sve ima odgovor. I to ona ista ljubav koja vas je vezala, koja vas je izabrala, koja vas je počastila time što možete biti otac i majka, muž i žena. Kršćanska obitelj naš je dom. Ta ista ljubav može preobraziti sve vaše probleme, tjeskobe, nemire, u preobražavajuću snagu, u novi iskorak, u novi izbor onog dobrog i najboljeg u vama. I zato evo nam nove prilike na našem trećem nacionalnom susretu obitelji u Solinu pod okriljem naše nebeske majke, majke lijepe ljubavi, Gospe od otoka. Kao što naš dragi Oliver Pjerva vjeruju ljubav, povjerujmo i mi u ljubav, dođimo na naš nacionalni susret, pustimo da nas ta ljubav vodi, mijenja, preobražava, da nam ponovno pokaže i oživi onu radost ljubavi koja nas Krist ljubi i ujedinjuje. Za Hrvatsku koja kliče, Kristu vjerni za uvijek. U posljednje vrijeme sve nam je bilo u znaku obitelji, izvoru života i radosti. Zato mi je posebno drago danas u našem studiju pozdraviti dva gosta od kojeg jednog nećete vidjeti. Riječ je o trudnici Mariji Grgić i njenoj nerođenoj bebici koja na svijet ima doći za 2 mjeseca. Dobrodošli. Još bolje vas pronašla. Vi ste, Marija, profesorica matematike i fizike. 8 godina ste u braku, 4 djece već imate. Sa svojim mužem se poznajete 12 godina, on je pomorac, često ga nema. Dakle, završili ste matematiku i fiziku, ali evo, postali ste i pjesnikinja. Naime, u četvrtak, 13.9. promocije vaše prve zbirke pjesama posvećene majčinstvu na vjeđama djevojčice. Kako to? Pa evo, vjerojatno je malo neobičan spoj, obično se ljudi čude tome matematika i fizika i pjesništvo, no nije to toliko neobičajno. Ja osobno poznajem više takvih ljudi, pjesnika koji su takve struke. Pa evo, meni se pjesništvo nekako dogodilo kao neka prva ljubav koju sam se vratila nakon 10 godina. Ja bih rekla da je to plod i jedan od darova majčinstva koje je Gospodin nadodao, eto, nekako u majčinstvu nastojiš se darivati svojoj djeci, onda Gospodin tebi još nešto nadoda. Tako je meni pjesništvo. Znači, dogodilo mi se prije 3 godine da sam jednostavno počela pisati. Ne znam odakle. Samo od tog i tog datuma je krenilo. Inače, pišete i za portal Žena Vrsna, ali tako, vi ste kolumnistica? Jesam. I jedna od urednica. Pišem i za portal, to se isto nekako s godinama dogodilo da sam počela i u takvoj formi pisati, ali evo, nekako započela sam svoje pisanje nakon 10 godina pjesmama. Kažete za sebe da ste sad u takvoj situaciji da želite biti posvećeni svojoj obitelji 24 sata. Što vam to znači konkretno? Pa evo, prvenstveno nekako biti odgovor svoje djeci na ono što trebaju.
biti prisutnost jedna u obitelji, jer nekako čini mi se, još su mali, naš najstariji sin ima 7 godina, a najmlađa djevojčica 1 godinu i 2 mjeseca. I čini mi se da sam sada najpotrebnija. Posebno s obzirom da moj suprug je na brodu, znači njega uopće ne vide, nažalost, 2 mjeseca. Tako da malo mi je bilo zaista teško otići na posao i ostaviti ih. Mislim da je majka nezamjenjiva djeci, posebno do 3. godine. Ali također i kasnije nekako čini mi se da jednostavno kad dijete dođe iz škole, možda i sa 10 godina, kad pronađe kući topal obrok i samo pitanje kako si, zasigurno neizmjerno znači. A zašto ste studirali matematiku i fiziku onda? Da, zanimljivo pitanje. Pa evo, nekako bila sam otvorena. Drago mi je to bilo, naravno, u svom školovanju. I smatram da sam time obogaćena nekako, ako i nikad ne budem radila, prvenstveno da svoje djeci mogu obogatiti opću kulturu, ne znam, mogu ih obogatiti nekako i tim znanjima. Recimo, suprug i ja baš se trudimo od malih nogu djecu nekako učiti razmišljanju kroz različite projekte u obitelji. Tako da, ne znam, evo nedavno suprug je radio s njima nekog malog robotića, ja se nekad igram s njima fizike, čak i na fakultetu. Što radite? Igrate se fizike? Da, a to njima jako zabavno. Kako se igra fizike? To je zanimljivo. Pa ima raznih nekih primjera, što mi padne na pamet. Evo, prvo ih nastojim nekako poticat da u nečemu što se događa u životu ne zaključe tek tako, nego da malo razmišljaju o tome. Primjerice, ne znam, u najobičnijim stvarima, elektricitetu, šta se tu događa, kako je različito kad približimo ili kad udaljimo balon koji je malo naelektriziran ili zašto nam pucketa kosa kad puše bura. Onda oni tako malo razmišljaju pa daju neke svoje prijedloge koje ja ne odbacujem, nekako baš ih želim uvažiti. Čini mi se to dobro, pogotovo u toj maloj dobi. Ništa se neće dogoditi ako dijete ne znam, jednostavno misli da je slon mali zato što je daleko, ali puno mu znači to neko uvažavanje i uvažavanje njegovog mišljenja i to mu daje slobodu u kreativnosti. Tako, ne znam, tako se igramo malo po kući. Ono, muž, na primjer, muž s njima već sastavlja razne strujne krugove. Tako smo ovom jednom sinu, kad je imao rođendan u vrtiću, napravili smo, nakon na večer kad odinu spavate, onda ja i muž imamo svoj kreativni kutak. Onda smo napravili od obične kartonske kutije jednu tortu na 3 kata, koja je zapravo bila cesta, a na vrhu je imala svječice koje su se palile i gasile dole u garaži. I dole smo sve natrpali bombonima i onda su djeca, ono, možete misliti kako su bili sretni, a naš Martin ih je onako malo zafrkavao, pa kad su oni puhali, on je ostavlja upaljeno i tako. To je njemu baš bilo onako zgodno, ili on takav šarmer mali. Kontemplacija vlastitog doma, taj izraz koristite. Što on predstavlja? Kažete da niste uvijek razmišljali baš na ovakav način niti osjećali mir pritom. Pa da, nisam. Nekako ovo vlastitog doma je ono što nisam razmišljala na taj način. Možda u početku braka, budući da sam bila dosta aktivna kao djevojka, težila sam onako izlasku iz kuće, tražila sam neki mir vani, mislila sam da se to tu treba naći, pa možda u nekoj aktivnosti čak i u crkvi i tako. Međutim, eto, Bog je namjestio uzastopne bolesti naše djece, pogotovo naše prvi dvoje djece, koji su često imali astmatični bronhitis i tako sam bila prisiljena zapravo biti kod kuće. I to me nekako, tu me Gospodin lomio moju tu volju i ono žarku želju, no smatram da time nisam izgubila. Zapravo mi je baš nadodao, jer sam s vremenom pronašla baš jedan lijepi mir u odnosu s njim, u svojoj obitelji, kroz molitvu, kroz nastojanje da se darujem djeci i svome mužu,
da dočekam radost na svog muža kad ulazi u kuću. Eto, kažem nastojanje, nisam ni ja tu savršena, ono, svi rastemo nekako, ali evo, imam tu želju, nosim je u svojoj duši da nekako u tome rastem. Što je mir? Mnogi koriste tu riječ mir, želim ti mir, na misi podjeljujemo mir jedni drugima. Što je za vas mir? Pa za mene je mir hodati osunčana Božjim zrakama. Evo, tako nekako bi ono, živjeti i znati da te Bog voli. U najobičnijim nekim poslovima pronalaziti ljubav Božju i ono što nam se možda nekad namjesti da nam izgleda nije dobro i nakon suprotnosti s nečim što bi mi očekivali i željeli, nasmijati se i tome i s Gospodinom ono, nekako pozvat ga za ruku. Znači, to automatski ne dođe baš, ali s vremenom nekako prihvaćati to, nastati prihvatiti. A mir je za mene, nekako on ne ovisi o tome koliko imaš novaca, niti jesi li, ne znam, danas ustala ono, pa si se skroz sredila, sama sebi izgledaš super, stavila si crveni ruž, ili o hormonskoj nekoj ravnoteži, ili o tome jesu li tvoja bolesna djeca ili zdrava. Mir je nešto što se pronalazi i u križevima. Mir je jednostavno neki spokoj, radost duše. Nešto što nađeš u Bogu nekako iznutra. Ne znam to objasniti možda baš dobro. Prebivati s Bogom. Prebivati. Baš eto tako možda poput Marije. Ona je nekako prebivala. Nastojati prebivati. Mi smo ipak ljudi. Ono, padamo u tome. Ali evo, povremeno to osjećam. Ne znam. Meni onako tada spontano i dođu neke molitve male strelovite. Dok kuham ručak, dok se igram s djecom ili perem veš ili rastiram robu. Ono, Gospodine, slavim te u ovom trenutku, hvala ti što sam živa, hvala ti na mojoj obitelji dok mazem svoju djecu spavljivanih. To nekako stvarno ne namještam, jednostavno mi izlazi iz srca. I tako nekako izađu i ove što smo pričali na početku i kolumne i pjesme, jednostavno izlaze iz svakodnevnice. Rekli ste mi da vi žeđate za Bogom, da vam Bog treba. I mir je prebivanje s Bogom. A što ste to našli u Bogu? Kakva je vaša slika o Bogu? Svi mi imamo svoje slike. Da. Pa moj Bog je Bog koji me voli prvenstveno. Bog koji me voli ovakvu nesavršenu, koja padne 100 puta dnevno, koja jednostavno i griješi. Ali uvijek se mogu njemu vratiti u zagrljaj. On je moj dobri otac kojega ponekad nekako ono, zamislim, ili kad je teško, ali kad je radost nekako u životu, ono, kako legne na njegov dlan i gledamo se, eto tako. A Bogu dolazim po Mariji, to mi je nekako vodilja, put njemu. Ona je baš predivna majka koja svako ljudsko stvorenje neizmjerno voli i ona je kao jedan plašt koji dodiruje zemlju i nebo. I ono, po njemu se mi nekako uspinjemo kao ono, planinari. I kogod zazove Mariju, ona ga nekako uči svojim putem, svojim krepostima. Tako da, evo, meni ona nekako predivna majka i svakome bi rekla ono, ajde tim putem. Ako ne znaš kako, ako ne znaš kako pronaći Boga ili ja ga osobno žeđam, onda žeđam ga nekako preko Marije. Svakodnevnim predanjem njoj. Nekako, evo, i u knjizi sam baš napisala jednu pjesmu, zove se Ruko mene za ruku, a to je pjesma o tome kako svakodnevno uhvatim Mariju za ruku, ono, zalijepim svoj dlan o njezin, mali, ženski, bijeli, i onda me ona vodi. Nekako je lakše s njom. Vaša je cijela obitelj u znaku Marije. Vi se zovete Marija. Muž je Mario i imate Mirjam, jel tako? Tako je. Je. Baš evo, osjetili smo nekako i za Mirjam da bi trebala biti ono Mariji predana i tako se ona zove hebrejski Marija. Za Hrvatsku koja kliču, Kristu gemi. Za mene križ, evo osobno možda konkretno u mom braku, rastanak od mog supruga. I to je križ koji... On je pomorac, podsjetit ćemo. Koliko ga nema?
Pa evo, trenutno je sada na ugovoru 2 mjeseca na brodu, 2 mjeseca kod kuće. Obično kad to ljudima kažem, onda kažu pa nije to tako strašno. Bili su ljudi prije i po 6 mjeseci, istina. Međutim, meni je, evo, Bogu hvala na tome, gospodin mi već 12 godina tih rastanaka nije umanjio bol. I dalje mi je ostavio tu bol zbog rastanka s mojim suprugom, jer on je moj voljeni. Ja bih željela biti svaki dan s njim, gledat ga u oči, smijat se s njim. Premda brak donosi naravno i teže trenutke i nesporazume i ono brušenja međusobno muška, ženska, ali prvenstveno meni on jako nedostaje svaki dan. I u početku braka nekako sam se tome i hodanja opirala jako, ono, nisam mogla zamisliti kako ću ja sad, nisam sebe nikad vidjela kao baš neku ženu pomorca. Međutim, evo, Bog mi je baš nekako prišao u toj mojoj boli i težini. I jednostavno mi je pokazao smisao toga da križ ono nije sam po sebi smisao da ga samo kao imaš u životu, nego da ga nosiš s radošću, da ga prikazuješ za bližnje. Znači ono što nam je nekako teško, najteže, najbolnije, može postati molitva za nekoga. Evo, meni se čini najljepša molitva baš prikazivanje na nakane Gospi. To sam baš naučila nedavno kad sam čitala jednu knjigu o Mariji u Fatimi, koja je ostavila baš poruku djeci u Fatimi da prikazuju što više žrtvica njoj na nakane. Pa sam eto tako razmišljala o tome zašto baš njoj na nakane, zašto ne bi ja sad izabrala nešto svoje, jer meni isto treba sto stvari i puno ljudi mi se nekako moli me da se moli za njih, ali ono sam rekla nekako idem prvo majci. Ona je ta koja s neba nekako bolje vidi. Ona vidi potrebe svoje djece. I onda, eto, ja tako nekako njoj donesem na svojim dlanovima sve svoje potrebe i potrebe svojih bližnjih. A onda ona to uzme, vidi ono, je li svoju ljestvicu, kome šta potrebnije. A s moje strane ja nekako, eto, te svoje i svakodnevne žrtvice i kad pomislim da mi nedostaje suprug, a najviše trenutke rastanka i sastanka. Evo, ne biste vjerovali, ali sastanak isto je križ na neki način. Kako to? Pa evo, možda ko nije probao, ono nekako zvuči idilično i stvarno je to. Idilično je to dočekivanje. Moj muž dolazi baš sljedeći tjedan i mi se jako radujemo, pripremamo za to. Djeca već ono sanjaju, trčkaraju po kući i radimo nekad iznenađenja i to. Međutim, onda dođu dani u kojima se osjeti da nismo živjeli 2 mjeseca zajedno. Znači, on ima svoje navike, ja imam neke svoje djeca opet, naravno, ja ih nisam odgajala zajedno s njime, tako da možda ne idu baš po onome kako bi i on tu odgajao. I to se osjeti. I tu treba velika nekako ljubav ono, da to pokrije. Ali evo, gospodine, sve moguće. Rastanci i sastanci su teški, ta ste nam 2 križa spomenuli. Ima još jedan križ, tipičan za sve žene. Križ naših očekivanja. Pa kad ne bude kako smo mi zamislili, onda mi šutimo i onda imamo neke svoje skrivene načine da to pokažem. Dobro, da čujemo obično, što mi evo, to očekujemo. Pa meni, ne znam, meni prirodno dođe da to skrivam i da se onako kao ljutim i ne kažem. A zašto mi to skrivamo? Kao treba bi to neko... je možda neke vlastita možda oholost ili teško je nešto izreći. Pogodiš šta mislim i onda ti sad razmišljam. Muškarci ono nikad pogoditi. Njima to baš ono, nekako ne ide kao nama. A mislim, niko bi pogodio šta misliš. Dobro, što mi hoćemo da čujemo? Evo, mi prvenstveno nekako želimo biti voljene, rekla bih u prvom redu. I sad to voljene možda nije isti jezik kao i muškarčev jezik. Muškarci to na neki svoj konkretan način, evo u mom slučaju, ili pokazuju moj suprug, ono, ne znam, on će ubrisati stol, nekad nešto spremiti u kuhinji, kao neki, ajmo reći, u dogovoru moj posao obaviti. Ali ja to baš nisam primijetila, sam ja baš stila da on meni kaže taj dan volim te ili da mi, ne znam, donese ružu. Boja glasa. Tako i je, i boja glasa. Svakako, jer mi nekad nešto protumačimo da oni možda su nešto mislili, šta ono, eto, nisu. Ili jesu, ne znam, ali po meni je, evo, ključ je izgovoriti to. Znači, preći preko samog sebe i ipak izreći ono što te muči.
To je poniznost? Da. I to te zapravo Bog oblikuje u braku. Bog nas kroz brak oblikuje za svetost. Isto ono, jedan preko drugog. Zato nam je i darovao te male neke, kako bi rekla, brazde, ono, te sitnice koje nas razlikuju da bismo prihvaćajući jedan drugog u tome rasli prema njemu i prema svetosti na kraju kraju. U pogledu supruga. Ususret trećem nacionalnom susretu hrvatskih katoličkih obitelji u rujnu ove godine jedan smo dan posvetili kulturi. I rado što nas spaja u obitelj. U srijedu, 12. rujna, u suradnji s gradom Splitom imat ćemo izvedbu predstave Ružno pače u kazalištu Lutaka za svu dječicu. A istog dana u 20 sati na Sustipanu za one malo starije u suradnji s gradom Kaštela predstavu o renesansnoj ljubavnoj priči o hrvatskom Romeu i Juliji, Miljenko i Dobrila. Pod borovima će nam te večeri zapjevati Iva Ivković Ivanišević. Svakako dođite i ne zaboravite da je obitelj izvor života, radosti i beskrajne ljepote. Za Hrvatsku koja kliče, Kristu vjerni za uvijek. Dakle, mi očekujemo biti voljene, to je sasvim u redu. Bog nas je stvorio da bismo bili voljeni, a trebamo naučiti biti ponizne pa kazati što nama to treba i kako mi doživljavamo konkretno ljubav. Ima tu još nešto kad govorimo o očekivanju? Pa recimo, ja osobno kod sebe primjećujem da sam odgajana baš u feminističkom društvu. Feminizam nam je donio neke dobre stvari, međutim, čini mi se da feminizam na neki način i gazi muškarca. Ja osobno nekako smatram da prema svome mužu, ako ga volim, ne trebam biti toliko feministički okrenuta. Što je to feministički okrenuto? Pa nekako, evo, recimo, možda ono, mi žene očekujemo da oni nama se ugađaju. Ne, ono, ja nekad meni dođe kao, sad bi ja sila na kauč, pa ono, di ja pokažem, tu ćeš ti raditi. Ali nekako treba osluškivati ono, drugoga isto. Ono, rasto to je neko uzavnom osluškivanju potreba. Tako mene, ne znam, mene to naučilo kroz život, ono, gospodine, evo, nema ko drugi. Baš, ne znam, meni se, na primjer, dosta puta događalo da ono, evo, kako supruga nema, onda posebno kad bi on negdje izašao, a on je baš tip koji je dosta radišan, ono, puno toga svojim rukama obavlja, i jednostavno ne funkcionira baš u kući ono dugo. I on nešto mora raditi, neke svoje ograde, ne znam, brodove, svašta radi. Stvarno je sposoban, ono, Bogu hvala. Ali ja sam imala potrebu da on bude tu meni pri ruci uvijek. I nekako bi uvijek ga ono ljuto malo dočekivala. Mislim, nisam ja to tila, nego jednostavno tako bi se, ajmo reći, namjestilo. I onda on na vrata, ja nekako ono... Eto, to je taj neki feminizam u meni, ono, baš mi se čini. A nekako kroz vjeru mi je baš Bog otkrio da ga mogu doma ljubiti, ono, jer to je jedna njegova potreba, to ne mora nužno znači da je oprečno onome što ja želim. I tako se o tome nekako pronađe neki kompromis. Ja iskreno njemu kažem da mi to znači. Onda sam pokušava u tim svojim potrebama malo, ajmo reći, smanjiti i ono, doći malo ranije ako treba. A mene je gospodin baš dosta oslobodio, evo, i trenutno, baš u posljednjem periodu kako smo radili dosta na uređenju našeg doma. Onda je suprug baš ono od, ne znam, ujutro do navečer morao tamo raditi, ono, nadoknaditi vrijeme koje neće biti kod kuće kad bude na brodu. I onda bi ja baš sam bila radosna, eto, u tome, Bog mi je dao taj dar na kraju. Znači, ključ je komunikacija, da svak izreče sebe. Tako je, tako. I onda u tome pokušavamo se nekako nadograđivati, ugađati jedan drugome. Rekli ste da se križ može nositi na tri načina. Koja su to tri načina? Da, to su ona tri načina s Golgote. Jedan je križ razbojnika koji je mrmljao na njega. Jedan je križ razbojnika koji se pokajao na njemu.
a onaj najveći srednji križ je Isusov križ, koji je križ otkupiteljski. I evo, ja bi svakako ono, dva su križa koja vode u nebo, je li? Taj mrmljajući, svakako imaš, je li? Svako od nas ima križeve. Puno je lakše gledati tuđe križeve nego li svoj. I onda onaj svoj nekako da mu se ne pokušaš pronaći radost u njemu, nekako prihvatiti ga iz ruke Božje. Znači da ima smisla. Tako, evo, baš Sveta Faustina, ona u svom dnevniku često navodi kako su križevi putevi za nebo. Baš i da jednom je vidjela svog duhovnika kako jako pati u nekom mističnom iskustvu i pitala je gospodina, ali zašto to dopuštaš? Zbog čega on tako treba patiti? A Bog joj je na to rekao da je to radi njegove trostruke krune u nebu. I zaista nekako gledajući očima svetaca i ljudi koji su se javili s neba ili imali tako neka mistična iskustva, izgleda da je križ jako potreban u ovoj zemlji. Bolje na ovoj zemlji nego li u čistilištu. Treba imati jako vjeru za to. Kako vi to imate vjeru? To je dar. Dar. Zašto ste ga vi dobili? A neko nije možda? Ili smatrate da ima zasluge i u vama, s obzirom na način na koji živite, razmišljate? Pa ne znam, evo, to dragi Bog zna. Ja nekako vjerujem da on daje milosti ono, svakome na njegovom životnom putu. Mene je konkretno pozvao iz obitelji koja već bila u vjeri, mada sam ja i sama lutala ono, nekako od njega. I kao što je rekla jedna gospođa, svako od nas nosi nešto na što se ne ponosi u svom životu. Ali evo, to je isto dragocijeno, ono, to je dobro za poniznost. Da vidimo da nismo savršeni, ono, neka remek djela netaknuta, nego gospodin baš po tim našim pukotinama ulazi u našu dušu. Evo, po ranama možda nekim, po promašajima. Po tome kad mu dođemo, ono, nekako svjesni da smo mali, slabi, on kapa svoju milost. I potrebni njega. Da, jako potrebni. Baš je to istina nekako. Čini mi se da često mislimo ono da nekako možemo sve svojim rukama. Evo, to je moja, to sam isto nedavno, baš mi je kroz taj hod s Gospom došlo u molitvi. Baš puno sam se oslanjala na vlastite snage i ruke i mislila da ono ja trebam sve napraviti u životu i sve će kao matematički ono, imaš uvjete i iz tih uvjeta slijedi neka posljedica. I za kraj ovog razgovora, što vi želite kao majka naučiti svoju djecu? Pa prvenstveno želim ih naučiti skromnosti, poštivanju drugih, makar bili različiti od nas, ljubavi prema bližnjima, ali nekako svjesna sam da sve te stvari koje ih želim naučiti nisu samo do mene, nego pritom ih onda preporučam u ruke Božje. Molim se za njih i nekako Bogu dajem također i svoje nesavršenosti u odgajanju djece kako bih on vodio tim putem njemu i tim putem nekog dobrog čovjeka. Evo. Rekli ste mi da je zapravo čovjek jedino sretan i pronađe mir kada se preda za drugoga. To je stvarno tako? Pa u mom slučaju ja vjerujem da i općenito vrijedi. Meni osobno je, nekako osjetila sam što sam više bila nenavezana na nešto svoje, što sam više sebe gubila, to je više nekako Božja milost izlazila na vidjelo i evo, što se više predaš Bogu, to te više on vodi. U tvojoj ruci Bože, ja osjećam se dobro i ispunjeno. Sve naše ljubavi tek su maleni dio Božje ljubavi, neizmjerne. Otkinute kao komad kruha koji se umnaža i dijeli. Isuse, ti si naša snaga i radost što nas spaja u obitelj. U rujnu ove godine, na trećem nacionalnom susretu hrvatskih katoličkih obitelji, molimo za naše obitelji i zahvaljujemo Bogu na svim darovima i radosti koju živimo u našim obiteljima. Četvrtak, 13. rujna u 20 sati, bit će klanjanje pred presvetim oltarskim sakramentom u svim župama našeg grada Splita i čitave Splitsko-makarske nadbiskupije. Hrvatski zavjet, put u dom, gdje se... Otvorimo Bogu vrata svojih domova
i neka njegov kruh bude uvijek hrana našoj ljubavi. Hvala vam, Marija. Evo, želim vam sretan čas poroda za koja dva mjeseca. Hvala Doći lijepa. Doći ćete u Solin, jel tako? Na naš Svakako, treći... mi živimo u Solinu. Dakle, živite u Solinu na naš treći nacionalni susret. Evo, svako vam dobro i hvala vam na ovom svjedočanstvu. Hvala vama. Obitelj je stup društva, obitelj je stup države. Uskoro nam dolaze treći susreti hrvatskih katoličkih obitelji koji će se održati u Solinu i Splitu. U sklopu tih susreta ja vas pozivam da dođete 14.9. na Splitsku rivu na jedan svjetovni koncert gdje će nastupiti mnoga poznata imena naše estrade koji je humanitarnog karaktera i koji se radi za Splitsku bolnicu i za našu djecu. Za Hrvatsku koja kliče, Kristu vjerni, za uvijek. Poštovani gledatelji, ovo je emisija Vidljivi tragovi. Dakle, pred nama je važan događaj. Svakako dođite 15. i 16. rujna u Solin. Ostanite uz Radosnu vijest. Do viđenja. Drage obitelji, dragi prijatelji, svi ljudi dobre volje, nakon tjedna punog znanstvenih, kulturnih, zabavnih i molitvenih događanja, s radošću najavljujemo središnje događaje, veliko finale trećeg nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji kojega je domaćin naša nadbiskupija. Tako u subotu želimo hoditi za svjetlom svijeta. Isus Krist kaže za sebe da je On svjetlo svijeta. Mi sebi ne možemo i ne smijemo pretvarati niti umišljati da smo svjetlo. On je svjetlo. A mi za njim samo možemo hoditi i od njega upijati svjetlost. Zato vas pozivam u subotu u 20 sati na Gospin otok. Dođite na bdjenje, na hod svjetla, gdje ćemo zajedno moliti za naše obitelji, gdje ćemo zajedno moliti za budućnost naše domovine. Isuse, ti si naša snaga i rado što nas spaja u obitelj. U nedjelju 16. rujna je središnji događaj, euharistijsko slavlje. Isus Krist također za sebe kaže da je kruh života. Mi želimo zajedno s njime blagovati. Želimo s njime biti za istim stolom. Želimo s njime biti jedna obitelj. Zato vas pozivam u nedjelju 16. rujna na Gospin otok u 10 sati na veliko euharistijsko slavlje u zajedništvu naših pastira, u zajedništvu svih naših obitelji, u zajedništvu Božje obitelji. Taj događaj euharistijskog slavlja započet ćemo prigodnim predprogramom već u 9 sati u kojem će sudjelovati obitelji iz biskupija naše metropolije. A nakon svete mise ostat ćemo zajedno kao jedna obitelj za zajedničkim obiteljskim stolom uz hranu, piće i koncert duhovne glazbe. Bože sveti, majko draga, blagoslovi obitelji dom. Obitelj je doista izvor života i radosti. Pokažimo to i svojim dolaskom na središnja događanja 15. i 16. rujna na Gospinom otoku u Solinu
mjestu gdje je kolijevka našeg vjerskog i nacionalnog identiteta.